sporada u prvenstvu, vaš komentar utakmice. Hvala, što se tiče same utakmice, prvo ću se osvrnuti da čestitam dečkima stvarno na jednoj fenomenalnoj borbi i igri i također mom stožeru i ovo je njihova pobjeda. Znači, kako igrača, tako i mog stožera. Što se tiče same utakmice, evidentno da je Široki danas nije bio energetski na nivou, što je sasvim normalno da je utakmica ostavila u Vrapčićima traga. Mi smo dobro igrali to prvo poluvrijeme. Prije gola mislim da standard situacija gdje je Širok imao prečku iz idućeg napada, mi smo zabili taj gol. Kontrolirali smo igru, drugo poluvrijeme svjesno smo malo prepustili i posjed dijeli Široko. Imali smo 2-3 situacije da završimo drugim golom, nismo, ali kažem kad sve sagledamo mislim da smo apsolutno zaslužili pobjedu. Isto tako moram se zahvaliti Počkoj publici, kako Počkoj, tako i Širokobriješkoj, jer su stvarno napravili jedan prelijep dekor i poslali smo poruku cijelom BiH kako se može jedan susjedski derbi igrati i ja vjerujem da će u budućnosti još to biti bolje. Čestitke jednoj i drugoj ekipi. Hvala Denise, pitanja? Evo pitanja za domaćeg trenera Denisa Ćorića. Denise, uspjeli ste vašom igrom sve više ljudi na stadion dovesti, igrate odlično i kakav je osjećaj trenutno biti na klupi Posuša, a danas ste i uspjeli nakon 16 godina da slavite protiv Širokog Brijega. Dobro, gledajte, stvarno ovo je skup kvalitetnih momaka, karakternih momaka, gdje ja svaki trening uživam s njima raditi i sigurno da mi možemo još bolje. Naravno, rezultat prije svega je mjerilo svega i ja sam došao ovdje kad je bilo 20 bodova i naš osnovni glavni cilj je bio da što prije uđemo u mirnu luku. Sa današnja 3 boda mislim da smo mi jedan korak bliže tom našem cilju, a Bože moj sad za dalje vidjet ćemo, kažem, jednostavno uživamo u svemu pa vidjet ćemo kako će to sve vrijeme donijeti još. Hvala, još pitanja? Za Denisa Ćorića, samo ste 3 boda, 4. mjesta, 4 po 3. Imate dobar raspored, iduća 4 kola dolazi vam Tuzla City i Željezničar koji nema pobjede u gostima, idete u gosti Gošku i ima bijeli raspored, idealna šansa za pokušaj da se kroz prvenstvo dokvati do ovdje. Apsolutno ne gledam na raspored, ali što se tiče samog prvenstva, kao što sam malo prije rekao, nama je primarni glavni cilj opstanak u ligi, a sve ako bude nešto i dodatni bonus, naravno, poslije ove reprezentativne pauze, nadam se da ćemo se dobro resetirati, vraća nam se igrači koji su bili povrijeđeni i ja vjerujem da ćemo mi biti još bolji, a sad šta će biti i kako, vidjet ćemo, sve vrijeme će pokazati.